Udruge širom Hrvatske otvorile su od četvrtka do danas svoja vrata građanima kako bi im približili svoje programe i aktivnosti. U 2015. godini, koja se širom Europe obilježava kao Europska godina razvoja, dani otvorenih vrata udruga prilika su da se dodatno osnaži solidarnost i povjerenje u lokalnim zajednicama, te podsjeti na važnu ulogu koju udruge imaju u povezivanju građana, u rješavanju problema te stvaranju mreža uzajamne podrške. Svoja vrata otvorile su i neke karlovačke udruge. Sa svojom udrugom, uslugama koje nude, projektima i programima koje provode, kao i radovima iz kreativnih radionica, javnost je upoznala udruga osoba sa invaliditetom Karlovačke županije. Cilj je dana otvorenih vrata bio približavanje javnosti i senzibiliziranje javnosti za život osoba s invaliditetom. To je ono što je najbitnije, da smo u stvari mi svojim djelovanjem, ali i osobe s invaliditetom, svojom većom vidljivošću u gradu i u zajednici u kojoj žive, upravo pokazali na svojim životnim primjerima s čime se sve svakodnevno suočavamo i koji su to najčešći problemi s kojima se suočavamo, ali isto tako cilj nam je senzibilizirati javnost, društvo, da osobe s invaliditetom imaju i potencijale, da imaju i jako puno mogućnosti, te ako im se pruži prilika, upravo ste spomenuli, znači ako im se pruži podrška od prilagođenih objekata, okruženja, znači da se mogu uključiti u sva događanja kao i svi ostali građani. Iz udruge hvale gradsku upravu i Karlovačku županiju jer su prilagodili svoje zgrade osobama s invaliditetom. No upozoravaju, još uvijek postoje neke institucije koje nisu prilagodile ulaze osobama koje ne mogu samostalno ući u zgradu. Jedna od njih je i zgrada glavne pošte. Puno puta sam išla sa kolegicama i onda moram čekat pred vratima ili jednostavno ukoliko ja moram nešto riješiti, kao odgovorna osoba moram često puta potpisat. Znači osoba iz pošte mora djelatnik dolaziti van, ali to samo čekanje pred stepenicama nije ugodno jer prolaznici onako gledaju na tebe kao da si nekakav prosac tu, kao da je nekako milosrđe na djelu, a ne u stvari da samo moram zadovoljiti neku svoju potrebu u pošti. Svoja vrata otvorili su i članovi udruge slijepih Karlovačke županije, koje su posjetili učenici 5. razreda osnovne škole Banija. Boravak u udruzi oduševio je učenike koji su istaknuli da su puno toga naučili. Naučila sam zapravo da je zaista čudesno kako te slijepe osobe funkcioniraju i imaju ta razvijena osjetila i zapravo mogu funkcionirati kao normalni ljudi. Tako da sam stvarno zadivljena sa tim, jer ja ne mogu zamisliti sada ja jedan dan nemam vida, a neki tako nemaju cijeli život. Jeste učili Brailovo pismo? A jesmo malo. Je li teško? Pa je, ali to se treba, ja mislim, da jako dugo učiti. Svi građani koji posjete udruge tijekom dana otvorenih vrata mogu preuzeti i ispuniti takozvanu putovnicu u koju unose žigove udruga i svoje dojmove, te tako osvojiti prigodne nagrade.